vam se isto zahvaljujem što ste došli u ovakvom velikom broju. Ja bi zapravo ovom stvari otvore započela jednu citatom koji na izgledu uopće nema veze s njom iz novina, radi se o američkom The Nationu. I kaže ovako prejetne industrije, privremenog zapošljavanja gotovo je dosadno snagu sindikalno organiziranog rada i to prvenstveno zbog svoje mogućnosti da zaobiđe radne zaštite i to tako da definira privremeno zapošljavanje kao ženske poslove, promicanjem predodžbe kratkoročnih uredskih poslova kao onih na kojima rade prvenstveno mlade žene srednje klase. Dakle, umjesto da su rekli o čemu se tu zapravo radi, a to je nadomještanje hraniteljskih, odnosno sindikalno organiziranih poslova, kojih više nema ili je sve manje, privremenim zapošljavanjem s niskim radnicama, agencije za privremeno zapošljavanje su pošle zapravo kulturalno sigurnijim putem, prodaju privremeno, povremeno zapošljavanje kao posao za domaćice koje onako rade za džeparac. I mislim da se upravo o tome i radi, jer poslovi koji se danas nude na tržištu rada zapravo se više i više nalikuju na toj nekakvoj stereotipnoj predodžbi ženskoga rada. Dakle, od radnika i radnice na ovim poslovima očekuje se jedna usrdnost, ljubaznost, da se spremnošću i radošću rade svoj posao i da nikako ne smiju izgledati kao da rade za novac. Moraju biti naravno topli i srdačni. I ono što je tu važno je da je vrlo mala vjerojatnost da će to biti poslovi s punim radnim vremenom, već uglavnom nekakvi part-time poslovi, dakle poslovi za džeparac. Sve veće zapošljavanje žena doprinosi devalvaciji, odnosno pojeftinjenju vrijednosti rada. Utoliko možemo reći da smo svi danas radnice i svi zbog toga ispaštamo. I stoga smatram nužnim podsjetiti na ovu dugačku povijest otpora žena ovakvom poimanju ženskog rada, ali također pozvati na preispitivanje sve brutalnijih i podmuklijih oblika porobljavanja omogućenih temeljnom podjelom u tijelu radne snage, to je podjela između muškaraca i žena. I u tom smislu 8. mart smatram izuzetno važnim datumom iz nekoliko razloga. Inicijalno njegovo obilježavanje započelo s idejom nužnosti radikalne društvene promjene, u konkretnom slučaju radi se o promjeni iz kapitalizma u socijalizam. Nadalje, ne dovodeći u pitanje ovu osnovnu namjeru, iako je ni to nije prošlo bez značajnih otpora unutar samog socijalističkog pokreta, da postojeće stanje koje se tada izražavalo u 12-satnom radnom danu, niskim nadnicama, sve gorim uvjetima rada koji su bili opasni i po život i po zdravlje, na to se nastojalo utjecati borbom za žensko pravo glasa, što je omogućilo suradnju sa sufražetkinjama i stvaranje šire društvene fronte i konačno platformu koju je početkom 20. stoljeća na tisuće žena izvodila na ulici, to od Amerike do Europe. I u konačnici bila je to organizirana borba žena za jednakost u svakom aspektu života, a demonstracije su bile sredstvo oglašavanja tog osnovnog zahtjeva. Kako je zapravo izbor toga o čemu se govori ili o čemu se šuti i kako se nekoj tematici pristupa u krajnjoj liniji uvijek ideološki, ja ovdje nikako neću ni nikakva namjera preispitivati mit pod navodnicima ili ne o njujorškim demonstracijama tekstilnih radnica iz 1857. koji je prezentiran kao utemeljiteljski događaj ove proslave. Puno značajnije mi se čini da crpimo inspiraciju ne samo iz ovih stvarnih ili izmišljenih spontanih demonstracija i okupljanja, već zapravo da se prisjetimo i onih žena koje su se uključile u dugotrajnu borbu, dugoročan otpor i stvorile rituale koji tu borbu održavaju na životu. Naime, sve masovnije uključivanje žena u radnu snagu polovicom 19. stoljeća je onda kao i danas devalviralo cijenu rada, koje se odvijao onda kao i danas u sve opresivnijim uvjetima i uz rastuću bijedu radničkih obitelji. Bila je to posljedica konsolidacije kapitalističkog poretka, jedinstvenog procesa društvene degradacije žena, koja je bila fundamentalna za akumulaciju kapitala, što je ponovno situacija koja se održala do danas. Naime, kapitalizam je rad žena i njihovu reproduktivnu funkciju u potpunosti podredio reprodukciji radne snage,
što je odredilo spolnu podjelu rada i omogućilo da se nadnice i tržište upotrebe kao sredstvo za akumulaciju neplaćenog rada. I tim je stvoren zapravo jedan novi patrijarhalni poredak koje ga obilježavalo hijerarhijsko rangiranje ljudskih sposobnosti i poistovjećivanje žena s degradiranim shvaćanjem tjelesne sfere. I stoga zapravo i ne treba čuditi što je jedan od osnovnih zahtjeva, što se kao jedan od osnovnih zahtjeva socijalističkog poretka uspostavlja prvenstveno ekonomska jednakost muškaraca i žena, dok su se pravo glasa i priznavanje žena kao jednakih u svakoj drugoj sferi, uključujući seksualne odnose i brak, smatrali podređenim ovom cilju. Međutim, svejedno je na sastanku druge internacionale 1907. dobivena podrška drugova za sufražetsku kampanju, a prva okupljanja, potom i demonstracije su se dogodile u Americi, potom i u Europi. A 1910. na sastanku druge internacionale u Kopenhagenu, na inicijativu Klare Cetkin i Luize Zajt, podržana je inicijativa za obilježavanje Međunarodnog dana žene u jednini svake godine na isti datum u svakoj zemlji. Prvi Međunarodni dan žena u Europi obilježen je već 1911. godine i to 18. marta na 40. godišnjicu Pariške komune. Najdramatičnija, međutim, proslava 8. marta desila se u Rusiji 1917. Naime, tu su, do tada su, baš zbog te ratne situacije, ove sufražetski napori bili značajno onemogućeni. I iskoristivši kao povod Međunarodni dan žene 8. marta, odnosno 23. februara po gregorijanskom kalendaru, žene su izašle iz tvornica, iz redova za kruh i upravo su to i zahtijevala. Kruh, mislim, pravo na to da se od svoga rada može preživjeti, da njihova djeca mogu preživjeti, je zapravo ono što je poticalo značajne ženske otpore ovakvom vidu društvene degradacije tijekom cijelog 15., 16., 17., 18. stoljeća. Tako da ni ovo nije bio iznimak u tom slučaju. Metalurški radnici, većinom muškarci, pridružili su im se unatoč činjenici što su bolševici smatrali ovakav izlazak i ovakvu pobunu ishitrenom i dramatičnom. 25. februara, dva dana nakon početka ove ženske pobune, car je naredio gušenje ove ženske revolucije, a general Kabalov, koji imao izvršiti taj zadatak, je zapravo plastično opisao tu situaciju i rekao, kad su govorile dajte nam kruha, mogli smo im dati kruha, ali onda su povikale dolje sa autokracijom i više ih nismo mogli zadovoljiti kruhom. I tako je započela februarska revolucija u Rusiji. Mislim da je to jako značajno i da se to počesto nikako ne spominje. Međunarodni dan žene kao praznik proglasio je Lenin 1922. godine i od tada se on zapravo poistovjećuje sa komunizmom, odnosno značajno mu se upisuje komunističko značenje. Ovakav nekakav razvoj je bio značajan zapravo i za ove naše južnoslavenske zemlje. Dakle, s jedne strane smo imali nekakav građanski, feministički pokret koji je bio usmjeren na ono što se obično naziva filantropskim ili humanitarnim feminizmom. Meni ni jedan baš od ovih termina nije pretjerano drag, ali radi se uglavnom o aktivnostima koje su se odnosile na brigu za druge, njegovanje ugroženih, gladnih, potrebitih i tako dalje. Ali već početkom 20. stoljeća se ova aktivnost značajno pomiče u smjeru nekakve političke akcije, pa se pojavljuju prvi zahtjevi za ženskim pravom glasa i izjednačavanjem pred zakonom, a slična je tendencija uočena i u radničkom pokretu, u kojima su žene doduše tek manjim dijelom bile zahvaćene tim ženskim sekcijama, odnosno sekretarijatima žena. Prema svjedočenju Nade Nede Božinović, koja je bila aktivna članica KPJU, članica ženskih sekcija organizacije okvirom omladinskog i studentskog pokreta, sudionica NOB-a i aktivna članica AFŽ-a, jugoslavenski radnički ženski pokret jedno vrijeme bio relativno separatan od ovog socijalističkog, ali se zbog visokog stupnja samostalnosti i vrlo nezavisnog programa koje su žene izborile,
Do tada jaki sekretarijat žena socijalista smješten je u okvir sindikata, što ona tumači kao njegovo ukidanje i kaže: većinu među članovima KPJ su činili radnici koji nisu puno marili za ženske probleme, a nisu puno ni znali. Međutim, opasnost od fašizma je povezala ove dvije, omogućila je povezivanje ove dvije struje. Naime, ovaj građanski feministički pokret, osim što se koncentrirao na ulazak žena u biračko tijelo, uveliko svojim aktivnostima poticaju i obrazovanje žena i same žene da sudjeluju u tim aktivnostima. Međutim, slovom Kraljevine Jugoslavije izgubio svoj referentni okvir i AFŽ zapravo postaje jedinom i potpuno legitimnom nasljednicom ove tradicije. AFŽ je osnovan 1942. bio je dijelom Narodnog fronta, čiji su osnovu činile takozvane masovne organizacije. To je bila omladinska ženska organizacija i sindikati. Ja sam se u nekakvom periodu djelovanja AFŽ-a odlučila za nekakvu kvalifikaciju koju je odredila Gordana Stojaković, koja dijeli u tri faze. Prva faza je 1942. do 1945. koji je bio period stvaranja organizacije. I to je period u kojem je moguće pronaći primjere da su žene i tijekom narodno-oslobodilačke borbe i kasnije poduzimale inicijative i izlazile iz okvira direktiva. Potom od 1946. do 1949. koji je period širenja i jačanja organizacije, ono što je vrlo značajno, znatnog angažiranja žena u obnovi i izgradnji, u obnovi porušene zemlje i izgradnje socijalističkog društva. Period od 50. do 53. koji je period stagnacije i gašenja organizacije. Naime, vrlo se često u socijalističkoj Jugoslaviji pominjala nužnost te aktivnog sudjelovanja žena kao nekakvog oslonca države i oslonca vlasti, kako na konsolidaciji revolucionarne vlasti. I ono što je tu meni se čini puno važnijim je zadatak obnove i izgradnje ratom porušene zemlje, što se uvelike odnosilo na sudjelovanje dobrovoljnim radovima i uključivanjima žena u privredu i pomoć sindikatima u organiziranju radnica, kao i na funkcioniranje svakodnevnog života, koje je bilo rješenje čitavog niza ovih socijalnih pitanja, pomoć svima potrebitima, invalidima, siročadi, ranjenicima i zaštiti i zbrinjavanju djece. Ono što je jako važno, pogotovo iz današnje perspektive, kad zapravo dosta od ovih prava se progresivno, konstantno i uporno dovode u pitanje ili ukidaju. U socijalističkoj Jugoslaviji ideološki, zakonski, dijelom i financijski je bio podržan projekt emancipacije žena. Ovo se odnosi na institucije društvenog standarda, zakonska rješenja koja su imala značajnog utjecaja na položaj žena, dakle jaslice, vrtići, đačke kuhinje, dječje mljekare, radnički restorani, plaćeno bolovanje za njegu bolesne djece, plaćeni porodilni dopust, obiteljske mirovine i dječji dodaci. Dakle, sve ono što spada u oblast reprodukcije obitelji i reprodukcije života i ono što je danas uglavnom na teret pojedinca ili obitelji, ovisno o tome koji oblik ta obitelj ima. Također, ovo se odnosilo i na zakonsku ravnopravnost muškaraca i žena. Žene su već 45. sudjelovale na izborima za ustavotvornu skupštinu. Zakon o braku, zakoni iz obiteljskog prava kojima su izjednačena prava bračne i izvanbračne djece, socijalno osiguranje i osiguranje za sve rizike, što je uključivalo plaćeno porodiljno, ostvarivanje prava na mirovinu pod istim uslovima, pravo na pobačaj. Predstava o dvostrukoj ulozi žene kao radnice i majke ipak je pretegnula u korist ove druge. Dakle, ona se smatra primarno odgovornom za reprodukciju i obitelj, i to nikada nije
dovedena u pitanje, što je rezultiralo dvostrukom opterećenošću žena, kako na radnom mjestu, tako i obavezama u kući. AFŽ je samo ukinut pod navodnicima 1953. kao posebna ženska organizacija. Različite organizacije društva koje se bave pitanjima od interesa za žene su se ujedinile u Savez ženskih društava Jugoslavije. Bilo je ovo je bilo zapravo vrijeme kraja intenzivnog zanimanja za mijenjanje odnosa među spolovima u obitelji i u društvu. I u razdoblju između 61. kada je ukinut i Savez ženskih društava Jugoslavije do prve feminističke konferencije Drukca žena, žensko pitanje, novi pristup 78. zapravo je pitanje, žensko pitanje je prepušteno državi, nema nikakav samostalan status i ovaj period u kojemu se 8. mart ponovno počinje uspostavljati kao nekakav dan majki, nazovimo ga tako. Njegov beznačaj, dopustite mi da tako kažem, je zapravo zgotovljen 1975. kada je na konferenciji u Mexico City-u proglašen Međunarodnim danom žena, ali zapravo se njegov puni naziv je Dan ženskih prava i međunarodnog svjetskog mira. Dakle, on je u potpunosti lišen specifično komunističkog sadržaja. Za ove naše prostore je izuzetno važno, međutim, ta sredina 90-ih, kada drugi val feminizma, upravo zbog toga što postoji cijela jedna nova generacija žena koje su obrazovane, koje su mlade, koje mogu putovati okolo, mogu znati o čemu se zbiva, što se događa, što se zbiva. To je imalo, mislim, presudnog utjecaja na feministički pokret koji se tada zapravo prvi puta pojavljuje u tom smislu u Jugoslaviji, jer feminizam kao takav nije bio baš dobrodošao unutar samog radničkog pokreta, smatran je građanskim i buržovskim. Ono što je za ovu konferenciju najznačajnije meni je da je dan kritički osvrt na rješavanje ženskog pitanja u Jugoslaviji, da je ta kritika bila feministička, ali ne antisocijalistička. On predstavlja, mislim, još vrlo kratko, ali vrlo zanimljivo meni, je da je zapravo došlo do određenog kleša između ovih zapadnih feminiskinja i ovih naših feminiskinja, zapravo zato što ona neka pitanja oko kojih su se koncentrirali u ovim razvijenim zemljama, poput pitanja pobačaja, recimo, su u Jugoslaviji bila riješena određenim zakonskim regulativama, pa prema tome u tom smislu se nije trebalo oko njih u ovom aktivističkom smislu boriti. I naravno, ova je konferencija zapravo bila prekretnica za razvoj feminističkog pokreta u tadašnjoj Jugoslaviji. Međutim, da preskočim sve i dođem do onog bitnog, rat na prostorima bivše Jugoslavije u tom smislu zapravo predstavlja potpunu regresiju i ponovni povratak žena u ono što je njihova pretpostavljeno navodno prirodna uloga, a to je biološka reprodukcija obitelji i nacije. I 8. mart je u tom smislu potpuno izbačen iz javne sfere kao neki preostatak te užasne socijalističke tradicije koja više nikome nije potrebna. Međutim, taj povratak žena u isključivo obiteljsku sferu i tu se uspostavlja ta paradigma majke nacije i tih nekakvih, kako ih je Vesna Kesić nazvala, demografskih multiplikatora ili tako nešto.
je utjecao u znatnoj mjeri na ovaj položaj u kojemu smo danas. Naime, u tranziciji, odnosno kako ja više volim zvati kapitalističkom restauracijom, se ne događa tek akumulacija i koncentracija upotrebljive radne snage i kapitala, već upravo ovo, akumulacija razlika i podjela unutar radničke klase, čije su hijerarhije zasnovane na, u ovom slučaju, spolu i etnicitetu. I to postaje konstitutivni element klasne vladavine. Moram napomenuti da ne mislim, međutim, da se te razlike i takva vrsta razlika i podjela mogu riješiti na način na koji je žensko pitanje i pitanje i nacionalno pitanje pokušano biti riješeno u socijalističkoj Jugoslaviji, tako da su mu se utiskivali određeni socijalni sadržaj, dijelom uspješno, dakle dijelom neuspješno. Smatram zbog toga vrlo važnim 8. mart kao određeno podsjećanje na nekakve društvene prakse otpora ovakvim strategijama, ovakvim podjelama koje se nastoje izbrisati iz historijskog sjećanja. Hvala. Hvala Dalki, i možemo... Idemo odmah dalje.